Odavnina se govorilo da bi trebalo trudnice da jedu za dvoje i da se dok su u drugom stanju ne smije podizati ništa teško. Fizička aktivnost se dovodila u pitanje, ali i bavljanje bilo kojim sportom. Personalna trenerica Adriana Zejak ističe da bi uz dozvolu ljekara koji vodi trudnoću, fizička aktivnost bila poželjna za većinu trudnica. Ukoliko se trudnica osjeća dobro i ukoliko njen ljekar preporuči, to jest ukoliko ljekar na redovnoj kontroli zaključi da je sa trudnoćom sve u redu, naravno da će preporučiti treninge slabijeg intenziteta i naravno šetnje, što više šetnje svakoj trudnici. Svaka trudnoća je individualna. Što se mene lično tiče, ja smatram i očekujem od sebe da ću moći da treniram do kraja trudnoće. Blagim treninzima beba može naći adekvatniji položaj i svaka trudnica ima veće šanse da se lakše porodi i brže vrati u prvobitno stanje. Trenerica Zejak ukazuje na benefite vježbanja u drugom stanju. Imamo vježbe za jačanje leđa, za jačanje gluteusa, naravno kako trudnoća odmiče, naša beba nas više vuče naprijed, samim tim lumbalni dio nam također ide naprijed, samim jačanjem gluteusa i donjih leđa mnogo lakše podnosimo trudnoću i mnogo blaže bolove imamo u leđima ili čak nemamo. Prilikom izvođenja bilo koje vježbe stomačni zid ne smije trpjeti nikakav pritisak, a fokus bi trebalo preusmjeriti na noge i ruke, ali treninge prema njenim riječima ne smiju obavljati ukoliko se trudnica ne osjeća najbolje. Ono što bih naglasila trudnicama da nikako ne rade vježbe visokog intenziteta, visokofrekventne vježbe kao što su naskoci, poskoci, preskakanje vijače i slično tome. To se tiče trudnica sa visokorizičnom trudnoćom, kao i trudnica koje se ne osjećaju dobro, nikako se ne preporučuju treninzi, naravno to sve u konsultaciji sa ljekarom, ali opet naglašavam da prilikom izvođenja bilo koje vježbe, kada osjetite vrtoglavicu, zamor, nagone za povraćanje, da se vježbanje u tom momentu odmah prekine. Ukoliko se žena nije bavila fizičkom aktivnošću prije trudnoće, onda se ona ne preporučuje ni u drugom stanju, zaključuje Zejak.